Zagrebačka županija punom brzinom ulazi u novu školsku godinu. Osim vrijednih projekata škola i sportskih dvorana koje su izgrađene, zamjenik župana Damir Tomljenović najavljuje nove projekte za učenike i sportaše. Zagrebačka županija je sigurno prva županija u Hrvatskoj po ulaganju, pogotovo u objekte školske, što su škole, ali i dvorane. Pa evo samo da se malo kratko vratim u prošlost, kad bi gledali od 2001. kad smo mi dobili osnivačka prava kao županija i neki naši gradovi, isto tako, samo svoje sredstava županija je uložila oko 540 milijuna kuna. Kad uzmete da je pogotovo prijašnjih godina i ministarstva su dosta tu financirala, a i naši gradovi i općine uvijek, pogotovo oni jači, u tome sudjeluju, onda možete misliti o kakvim se tu količini objekata radi. Ono što smo mi u ovom trenutku, dakle mi u ovom trenutku imamo jedan ciklus od 140 milijuna kuna koji završavamo, gdje smo evo nedavno otvorili školu u Luki, isto tako dograđena je škola u Pušći i dvije su dvorane, a to je dvorana Klinča Selema i Bedenici. U tih 140 milijuna kuna još spada škola u Strmcu i dvorana, koja je sad ovo bitno što ste rekli za sportaše, u Graberju Ivanečkom, i kad tu dvoranu napravimo, sve naše osnovne škole će imati sportsku dvoranu. Mislim da je to izuzetno važno i to je upravo taj početak gdje djeca mogu imati dobre uvjete za bavljenje sportom, onda se iz toga normalno mogu i, kako kažu, regrutirati dobri sportaši, i zato sve ove uspjehe i to sve skupa imamo. Mislim da Zagrebačka županija kroz sve to ulaganje, uvijek kažem, dobije dobar povrat jer smo ponosni na naše sportaše. Kad oni nekakve posebne rezultate napravi, normalno da im se mi još jedan put zahvalimo, koliko god županija to može, jel? Bitno je naglasiti, Zagrebačka županija u proračunu ima 7,6 milijuna kuna za naše sportske udruge preko svojih saveza, ali ono što je bitno, vi znate da je ovo vrijeme korone bilo i da smo mi morali dodatna sredstva ulagati u gospodarstvo i tu smo stvarno dali negdje 24 milijuna kuna besplatnih sredstava. Zašto to govorim? Zato što mi uprkos toga smo stalno povećavali sredstva za sport. Mi ih nismo smanjivali. Normalna stvar da one redovna natjecanja su bila, sve se održavalo, ali sad očekujemo malo više ovih dodatnih natjecanja koje su neke manifestacije, tako jer to se nije moglo u onom razdoblju događati. Kažem, zadovoljni, evo mi smo karatiste primili prije nekog vremena, dali smo im naše priznanja, koliko mi to velim, možemo i financijski popratili. I pratimo sve sportaše, velim, preko naših saveza i zadovoljni smo, rekao sam, mislim da svaka naša uložena kuna se vrati. Jer konačno, što imamo današnje vrijeme, bitnije nego da se mladi bave sportom, nečim što je dobro za njih. Zagrebačka županija je dodatnih 1,5 milijuna kuna sredstava za to energente osigurala, da vidimo što će biti. Ono što mi očekujemo ovih dana je paket vladinih mjera, jer mislim da će svima biti teško bez toga. Naš proračun Zagrebačke županije je dosta dobar. Nismo imali nikakvih problema do sada u tome, no dodatna sredstva smo izdvojili. Evo, konkretno ću vam moći reći što će to biti kada vidimo taj paket vladnih mjera. Međutim, ništa nećemo prekidati, bit će grijanje u svim školama i dvoranama kao i do sada. Očekujemo, to je počela je nova školska godina. U tu novu školsku godinu u Zagrebačkoj županiji ulazi 24.000 osnovnoškolaca i 6.500 srednjoškolaca. Postoji jedan pad, ali on je vrlo mali u Zagrebačkoj županiji, što nam je jako drago, mislim da je oko 1%, što je dobro. Ja njima želim svima sretnu i uspješnu ovu školsku godinu i da bi opet imali bolje uvjete, mi nećemo stati na gradnji školskih objekata i dvorana. Zagrebačka županija i dalje će ulagati u školske i sportske objekte uz njih. Ono što je novo, da smo kompletnu dokumentaciju pripremili za 8 novih škole i 7 sportskih dvorana. Što ja se nadam da će uskoro biti raspisano i da ćemo moći početi i te škole i dvorane graditi. Zagrebačka županija i dalje nastavlja i izdvaja preko 2 milijuna kuna za stipendije srednjoškolaca i osnovnoškolaca. A što se tiče sportaša o kojima smo pričali, evo,
nećemo ni njima smanjivati, daćemo se uvjete, ali i njima želim dobre sportske rezultate u narednom razdoblju i nadam se da više neće biti korone koja nam je svima stvarala problem, evo, zadnjih godina. Volontiranje je dar koji, kako kažu sami volonteri, nema cijenu. Posjetili smo volontere koji već 20. godinu pomažu u specijalnoj bolnici u Gornjoj Bistri. Priredili su i veličanstveni koncert za male pacijente, a ovo su njihove priče. Kao što znate, mi smo jedina takva bolnica u Republici Hrvatskoj. Imamo trenutačno 107 djece sa najtežim bolestima. Djeca su tu kod nas, primamo ih od starosti od 3 mjeseca i naravno da imamo djecu koja su već i prešla tu životnu dobu od 18 godina. Međutim, radi se o takvim bolestima da jednostavno nemamo nikakvu drugu mogućnost smjestiti u neku drugu ustanovu socijalnog tipa ili neku drugu zdravstvenu ustanovu za odrasle. Tako da nastojimo da su s nama i kad dajemo najbolju moguću njegu njima, a ako negdje nađemo bolju ustanovu, onda ih jednostavno otpustimo i primamo novu djecu. Bolnica Bistra je od 1969. godine bolnica, međutim mijenjala je svoj karakter. Prvo je bila bolnica na neki način za djecu sa tuberkulozom, više je bio jedan stacionarni tip bolnice, imala je tu i školu i na kraju počela se razvijati u bolnicu da brine o najteže bolesnoj djeci. Imamo intenzivnu njegu u novije vrijeme, imamo 13 djece na trajnoj mehaničkoj ventilaciji i primamo sve mlađu i mlađu djecu u našu bolnicu, tako da na taj način rasterećujemo akutne bolnice u Republici Hrvatskoj, jer su ta djeca inače ležala na akutnim intenzivnim odjelima u našim velikim kliničkim bolničkim centrima. Evo, meni je neobično drago da ste danas ovdje s nama, zbog toga što imamo ponovo nakon 2 godine pauze, imamo naš ljetni kamp naših volontera Il Giardino delle Rose Blu, talijanske volonterske udruge koja je vjerna nama evo od 2002. godine, znači 20 godina su s nama. Talijani inače redovito volontiraju u našoj bolnici, oni volontiraju na tjednom periodu, dakle mijenjaju se svaku nedjelju, to je trajni kamp koji rade u našoj bolnici i borave s našom djecom i pružaju ono što im najviše treba, to je ljubav. Mi se staramo za ovaj dio zdravstvene skrbi, a oni im daju ono što nemaju kod svojih kuća, dakle sa roditeljima, nemaju svoju roditeljsku ljubav i na taj način nam volonteri strašno puno pomažu. Ljetni kampovi su inače bili veliki, ove godine je manji ljetni kamp, negdje oko 70 volontera, što 50 talijanskih, što hrvatskih volontera, zbog toga što evo još uvijek su mjere korone, još smo uvijek malo oprezni zbog toga da ne bi ponovo nam došao virus u bolnicu, nastojimo zaštititi našu dječicu i zbog toga je kamp manji. Inače su kampovi bili prije 250 talijanskih volontera, 200, smješteni su u krugu naše bolnice, u šatorima, to je jedna prekrasna manifestacija koja traje otprilike 10 dana. Dakle, naši volonteri Talijani svoj godišnji odmor koriste na taj način da pomažu našoj djeci. Mogli ste vidjeti u vrtu da su bazeni, redovito izvode djecu van i najsretniji smo kad su oni tu s nama, pogotovo kad je veći broj volontera, onda mogu puno djece izvesti van. Jedne godine smo imali kad su volonteri bili, da tako kažem, prije ove korone, izvukli smo negdje otprilike gotovo 90 djece, što na krevetima, što u stolicama i mogli su biti vani s našim volonterima. Neobično smo ponosni na volontiranje u Republici Hrvatskoj, pogotovo u našoj bolnici, jer mislim da smo bolnica koja je preteča i koja je jednostavno napravila najveći broj volonterskih sati u Republici Hrvatskoj. Hvala naravno našoj općini, našoj županiji, našem osnivaču koji nas redovito podupiru u svim našim aktivnostima i moram napomenuti da smo kao bolnica pozitivno poslujemo u našem radu, što naravno od osiguravajućeg zavoda, Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje koji nam daje novac za naš rad, ali moram napomenuti da su tu opet volonteri i donatori i bez donatora ne bi mogli pozitivno poslovati u našoj bolnici. Evo, hvala svima što su došli na ovaj kamp, hvala vama koji izvještavate redovito sa naših kampova i nadam se da sljedeće godine neće biti ovakav pritisak zbog korone i da ćemo moći biti puno većem broju. Evo, izuzetno mi je drago što danas mogu pozdraviti brojne volontere koji su evo od 1. do 10. kolovoza ovdje u našoj specijalnoj bolnici u Bistri. Ovo je 20. ljetni kamp po redu i zaista evo od srca u ime Zagrebačke županije im zahvaljujem što su dali svoje
svoje slobodno vrijeme kako bi uljepšali svakodnevnicu, prije svega našim malim pacijentima, našoj djeci koja su ovdje smještena, ali i osoblju koje ovdje vrijedno dugi niz godina radi. Evo, ja mogu samo istaknuti da smo uz svetu misu i uz jednu prekrasnu predstavu obilježili ovaj 20. ljetni kamp i evo radujemo se i 21. i zahvaljujemo apsolutno svim volonterima koji su ovih 20 godina dolazili u Zagrebačku županiju i ovdje u specijalnu bolnicu Bistru kako bi svoje vrijeme dali i bili sa onima kojima je pomoć potrebna i posebno razveselili djecu koje ovdje borave. Čuli ste da je ovo 20 godina našeg kampa i ovo su ljudi kojima je teško reći nešto, a da ne bude premalo. Znači, ljudi koji 20 godina dolaze u Bistru, koji troše svoje slobodno vrijeme, svoje godišnje odmore, na kraju i svoja sredstva, da bi ovoj djeci bolesnoj olakšali njihov svakodnevni život. Drago mi je da se to događa na području općine Bistra. Općina Bistra je uvijek podržavala i podržavat će i u buduće volontere u ovom ljetnom kampu i nadam se da ćemo i sljedećih godina u većem obimu imati ljetni kamp. Don Ermanno D'Onofrio, presidente della Fondazione Internazionale. Ja sam Ermanno D'Onofrio, predsjednik sam zaklade Vrt plavih ruža i koja ovdje dolazi već 20 godina. Jako smo sretni što nakon godina prekida radi COVID-a nismo mogli doći. A posebno se veselimo ove godine što eto donijeli smo jednu novu predstavu jer želimo evo ovu kuću, djecu i sve razveseliti malo. Ja sam susreo bolnicu prvi put u prosincu 1998. Mi se zovemo Vrt plavih ruža zato što su djeca posebne ruže, plave ruže koje trebaju posebnu njegu da bi rasle. Što mislim o djeci? Mislim da su djeca prekrasna, a djelatnici isto tako jer svaki dan provode i brinu se o toj djeci, a mi zajedno evo, nastojimo pomoći, ali mi im pomažemo, ali oni puno pomažu i nama. Kad jedan put probate volontirati, evo kad mi pružamo prilike mladim ljudima prvi put da probaju to, oni se toliko time obogate i vide da je to, pokloniti svoje vrijeme iznad svega drugome nešto što te obogaćuje. I jedan put kad to osoba proba, uvijek se vraća, kao što je i primjer ovdje. Uvijek imamo neke nove projekte. Evo sada imamo novi projekt ove predstave koja muzičke glazbene predstave koja pruža radost pogotovo nakon vremena pandemije. I mi ćemo sa tom predstavom ići po cijeloj Italiji da malo upoznaju naš rad i da se pridruže nama. A evo koristim priliku, 13. prosinca imat ćemo i takvu istu predstavu u dvorani Lisi u Zagrebu. Eto, pozivamo sve ljude da dođu. Ecco, viviamo un momento di gioia insieme come questa sera vivremo. Evo, mi smo Ivan i Iva i ovo je naša ruža. Ruža. Mi smo ovdje ja sam već godinama dolazila volontirati, Ivan je došao prije 4 godine prvi put i mi smo se zapravo upoznali u kampu i poslije smo osnovali svoju obitelj. Tako je, oženili smo se, osnovali obitelj i evo danas, zapravo na ovaj današnji dan smo se mi prije 4 godine upoznali i na neki način smo evo to htjeli svetom misom i ovom predstavom obilježiti zajedno s našim prijateljima, volonterima iz Italije i sa cijelim osobljem bolnice koje nas se uvijek radosno ovdje dočekuju. Ja sam po zanimanju liječnik, ali kad sam počela volontirati ovdje nisam bila. Bila sam tek na prvoj godini medicine. Zapravo sam tražila neko mjesto gdje bi mogla volontirati i nekako je Bistra pronašla mene preko jednog prijatelja iz moje župe. I nekako sam uvijek razmišljala, možda se na faksu nisam dovoljno posvetila, ne znam, znanstvenom radu i sličnim stvarima, ali nekako mi je to bilo baš vrijeme kada sam najviše sebe mogla darovati na jednom ovakvom mjestu. Ja sam prometne struke i završio sam ovdje, neću reći sasvim slučajno, ali isto preko jednog prijatelja iz crkve. Zapravo sam htio svoj godišnji odmor iskoristiti na jedan malo drugačiji način, ne svake godine ići na more i sve kako to već ide redovno, po nekakvom dosadnom obrascu, i zapravo je ovo bila prilika da se na neki način darujem svoje vrijeme onima koji su u potrebi,
a di ćeš ljepše nek to dati djeci koja ti na neki način to ne mogu uzvratiti. To jest, ja sam mislio da mi ne mogu uzvratiti, na kraju evo, uzvratili su mi to na jedan najljepši mogući način i to je to. Zapravo kreneš ovdje volontirati misleći da ti nešto možda daješ ili činiš za društvo, ali nekako kako sve više vrijeme ovdje odmiče, više se ne osjećaš kao da volontiraš, nego stvarno dolaziš ovdje svojim prijateljima. I sad recimo i dok je bila korona, dok nismo dugo vidjeli djecu, osoblje bolnice, baš kako smo se vratili, osjetilo se to jedno ono vraćanje doma, vraćanje svojima. Eto. I da, i zapravo bi na neki način ovo volontiranje i cijeli, ajmo reći, taj duh htjeli prenesti na evo, naše buduće generacije, na neki način da ih naučimo što je to zapravo u životu važno i za kakvim stvarima da čeznu život. I tako smo zapravo evo našu Ružu odlučili početi već sad dovoditi na volontiranje ovdje, kako bi to ona zapravo rasla s tim kao nečim normalnim i nečim što je potpuno prirodno i dio nje. Zagrebačka županija brine o građanima svih dobi i fizičkih mogućnosti, pa je tako organiziran i okrugli stol na temu važnost sportske rekreacije u životima građana Zagrebačke županije i Republike Hrvatske, koji je okupio velik broj uglednih stručnjaka iz zemlje i inozemstva. Obično je kriva ta percepcija, rekreacija ne mora biti skupa. Radi se zapravo o tome da ljudi trebaju biti kreativni, a posebno su tu važni pokretači, na primjer iz članovi nekih sportskih zajednica koji svojom osobnošću mogu privući ljude i potaknuti ih na takve dodatne aktivnosti. U posljednjih par godina to je vrlo vidljivo sa nordijskim hodanjem koje je se jako masovilo, tako da je osnovana i zajednica Županijski športski savez za rekreaciju koji posebno ima jednu sekciju za nordijsko hodanje. Tu je bitno taj socijalni čimbenik, da se ljudi povezuju kroz te zajedničke aktivnosti, pomažu se, imaju naviku, stječu naviku, što je vrlo bitna stvar, jer dosta ljudi nema tu naviku i nema osviještenu potrebu rekreacije. A rekreacija je zapravo životna potreba, jer obzirom na suvremeni način života svi previše sjedimo, premalo se krećemo i to onda rezultira neželjenim posljedicama po zdravlje. Pa zaključci skupa su bili da je potrebno i dalje poticati rekreaciju, da je možda potrebno neki novi pristup, odnosno ustroj rekreacije postaviti, gdje bi se s jedne strane posebno razvio i poticao sport, kao i do sada, ali bi i rekreacija imala istu takvu ulogu, znači puno značajniju i možda na neki drugi način financiranu, kako bi se što više ljudi svih dobnih skupina potaknulo na rekreaciju. Županijski savez za rekreaciju će izravno biti financiran preko zajednice športskih udruga i saveza. Planiramo 50.000 kuna za sljedeću godinu. To su tako dobra sredstva s kojima se može poduzeti dosta aktivnosti, jer se upravo radi na toj volonterskoj bazi. Evo, u Samoboru je sad u prošlu subotu održan četvrti festival nordijskog hodanja, koji je opet okupio veliki broj ljudi iz različitih krajeva Hrvatske. Ljudi rado dođu, druže se, hodaju, uvijek su više mogućnosti je dano, znači od kraćih do dužih staza, tako da mogu proći onoliko koliko oni smatraju da su fizički spremni. Nakon toga je zajedničko druženje, već se planira drugi festival, ne samo u Samoboru, nego i sljedeći na Jelsi, 28. i 29. rujna. Tako da to potiče ljude, oni se druže onda izvan tih termina rekreacijskih i zapravo daje jednu opet novu dimenziju.
Ljubitelji konja i konjičkog sporta uživali su na trodanom turniru u preskakanju prepona, koji je održan u Samoboru u organizaciji konjičkog kluba Mirnovec. Ovaj turnir sve više dobiva karakter značajnog međunarodnog turnira, budući da na njemu sudjeluju jahači iz inozemstva, a ove godine radost domaćih jahača tim veća, budući da je na glavnoj utakmici Grand Prix grada Samobora osvojila jahačica iz Hrvatske Lea Đelmić s kobilom Hyacinth S. Završio je 11. kup grada Samobora, znači već tradicionalno mogu sada slobodno reći najjači i najbolje organizirani turnir u preponskom jahanju u Hrvatskoj. Znači pretvaramo polako Samobor u centar konjičkog sporta, to jest preponskog jahanja u Hrvatskoj. Imali smo ove godine preko 150 konja i jahača iz zemalja regije, čak i nešto je bilo jahača iz Njemačke, i evo idemo dalje, dizat ćemo ove turnire dalje na njegov nivo i sanjamo jednog dana da će ovdje, ovo još uvijek službeno nacionalni turnir, ali naša ideja da jednog dana napravimo pravi internacionalni turnir sa dvije zvjezdice i da Samobor postaje prepoznatljiv po preponskom jahanju i na karti Europe. Nagradni fond je bio negdje oko 80.000 kuna sve zajedno. Evo, ovo je jedna od prekrasnih manifestacija na području grada Samobora i izrazito sam ponosna što je konjički klub Mirnovec odlučio organizirati jedno ovakvo natjecanje. Iskoristit ću priliku da čestitam konjičkom klubu Mirnovec i gospodinu Koletiću na ovoj hvale vrijednoj manifestaciji, ali i sportskom natjecanju koja Samobor stavlja zapravo na jednu sportsku kartu sa ovakvom manifestacijom. Ponosni smo na to i uz podršku grad će biti i dalje podrška kako bi se ovo natjecanje zapravo proširilo i postalo međunarodnog karaktera. Ovo je, kako bi to nazvali, roller coaster malo bilo, malo gore dolje, ovo prije ovih zadnjih 3 mjeseca bilo, sva događanja. Da, strgala sam ključnu kost prije jedno 4 tjedna, nije sve baš išlo po planu i trebala sam nastupiti u Rimu na jednom velikom turniru, ali se to na kraju nije odvilo kako sam trebala, ali ovaj turnir je stvarno, mogu reći, jako je lijepa atmosfera bila i jako sve dobro bilo. Ali mislim da je parkur bio lijep, nisam baš najbolje jašila po isto uvjetima da nisam sjedila na konju 4 tjedna do prekičer, tako da mislim da je sve se odvilo najbolje što se moglo i stvarno sam zadovoljna, pogotovo sa konjima kako su skakali. Jašim za konjički klub SEM, na ovom turniru sam jahala mladog 6. oca Kvantika. Zadovoljna sam rezultatom, s obzirom da je dosta mlad konj i uzeli smo ga s livade, tako da ono, polažemo velike nade u njega, da će jednog dana biti dosta dobar konj. Sa turnirom i sa organizacijom sam stvarno zadovoljna, mislim da su ljudi jako ljubazni. A ovo je moja mlađa sestra i ona je ovdje kao moja najveća podrška uvijek sa mnom na svakom turniru. Mislim da uvijek svako želi pobijediti, jer to je ipak sport, ali moramo uvijek biti prijatelji i korektni, čestitati drugima kad pobijede i biti ponosni ipak na uspjeh. Ipak je to dosta teško i Lea pogotovo kad jaše na nekim većim visinama. Kvaliteta preponskog jahanja u Hrvatskoj se diže. Nažalost, neke cure nisu mogle doći jer su imaju obaveze, one već nekoliko cura iz Srdarske jaši u inozemstvu, tako da su imale obaveze u klubovima tamo, nisu mogle doći, ali naravno to ne umanjuje uspjeh svih jahača koji su danas bili ovdje i evo imamo predobrih mladih cura, evo Lea definitivno već u evropskim okvirima znači nešto, tako da imamo u mlađim uzrasnim kategorijama, juniori, mladi jahači, imamo
jednu generaciju, 3-4 cure koje dolaze, koje bi evo danas sutra možda nakon nekog dugog vremena bi mogla Hrvatska imati možda i ekipu za National Cup. Mi smo naravno ponosni na sve naše klubove koji postižu vrhunske rezultate. Svjesni smo situacije oko svih poskupljenja, oko svega što je zadesilo ne samo sportske klubove nego i sve ostale udruge i naše građane. Već smo u razgovorima sa Sportskim savezom po pitanju rebalansa i osiguravanju dodatnih sredstava, osobito za one klubove koji su ušli u viši rang natjecanja, tako da ćemo svakako tražiti način da im budemo podrška i dalje. We'll be right back.